kolegice i kolege, drago mi je da u saboru postoji konsenzus oko ove deklaracije, vidjeli smo ga jučer na Odboru za vanjsku politiku. U biti jedino nije bio prisutan klub SDSS-a, ne znam njihovo stajalište, ali evo vidim da je najavljen kolega Pupovac, očekujem da će se oni pridružiti ovom konsenzusu. Međutim, iz svega ovoga što se dogodilo, a dogodile su se bolne, teške stvari, mi moramo izvući i nekakve poučke. Prvo, slušao sam ova snebivanja i frazetine o 21. stoljeću, pa kako je moguće ovo u 21. stoljeću, pa ko bi to zamislio? Postiću samo da se početkom 20. stoljeća rafinirana zapadna javnost snebivala nad barbarstvom balkanskih ratova, govoreći upravo ovim riječima, kako je to moguće u 20. stoljeću? A onda su iste te nacije koje su se snebivale počinila neka od najvećih barbarstava u povijesti. U tom naprednom 20. stoljeću onda dogodio se i Auschwitz i Gulag i Hiroshima, da ne idem dalje. Dakle, svaku, čovjek je isti, uvijek. Samo danas imamo veće tehnološke mogućnosti za dobro i za zlo. Dakle, svakog čovjeka i svaku generaciju potrebno je moralno odgajati od nule. Čovjek u moralnom smislu se ne rađa kao savršeno biće zato što je rođen u ovom milionom stoljeću. Dakle, ostavimo po strani te frazetine. Predsjednik Ukrajine Zelenski je jutros rekao, citiram, jutros branimo svoju državu sami kao i jučer, najmoćnije svjetske sile gledaju iz daleka. I ironizira priču o sankcijama protiv Rusije. Još jednom vidimo kako EU nema nikakvu jedinstvenu i usklađenu vanjsku politiku. Odlazili su u Moskvu kao svak po svom poslu, malo Macron, pa Scholz, pa ovaj, pa onaj, pa jučer navečer nakon svega Macron telefonski odjednom razgovara s Putinom. Je li pitao Plenkovića jesu li se usklađivali. Ponovo vidimo da u kriznoj situaciji kad zagusti kao u trenutku migrantskog vala, kao u trenutku početka COVID krize, EU se raspada, svatko vodi svoju politiku i gleda svoje interese. A kakvi su signali slani Ukrajini nakon 2014. godine i slavne revolucije? 2016. godine je bio referendum u Nizozemskoj kojim su Nizozemci odbacili proširenje EU na Ukrajinu. Već je to bila jedna jasna poruka. Nakon uvođenja djelomičnih sankcija Rusiji zbog aneksije Krima, Italija se oduprela tim sankcijama. Zanimljivo je da je vijeće talijanske pokrajine Veneto izjasnilo se za priznanje da je Krim dio Rusije jer kaže to utječe na naše poslovne interese. Europska komisija nakon svega toga je prepustila Gazpromu monopol nad plinovodom Opal. Gerhard Schröder, treba li ga spominjati, djeluje kao potrčko ruskih energetskih giganata. U toj mjeri da se s pravom pitamo je li taj čovjek dok je još bio na čelu Njemačke bio na istoj toj liniji. Pa ću podsjetiti da veliki skandal iz svibnja 2016. godine kada je Günther Oettinger, europski povjerenik za energetiku iz CDU-a, leti iz Brisela u Budimpeštu privatnim avionom Klausa Mangolda koji je ruski lobist, dapače ruski počasni konzul u Njemačkoj. Sjetite se onih suza Federike Mogherini u trenutku terorističkog napada na Brisel. Ona koja je povjerenica za sigurnost, u koju gledamo da nam ulije sigurnost, da kaže što nam je raditi, smizdri na tiskovnoj konferenciji i govori kako njoj teško. Evo ovo vam je vrhuška Europske unije. Dakle, ili podkapacitirani ili korumpirani, navio sam primjer i Oettingera i Schrödera birokrati. Ljudi, mi se na time moramo zamisliti. Mi trebamo strepiti nad ovim što radi Putinova Rusija. Ali veće drhtanje nam treba izazvati to tko nas vodi, u ruke kakvih ljudi korumpiranih i nesposobnih smo dali svoje sudbine. A vidimo što radi Europska unija danas. Europska unija koja će nakon Ukrajine i ukrajinskog naroda biti najveća žrtva svega ovoga što se događa. Priča se o sankcijama. Pa evo, od sankcija se dogodilo to da jučer nekoliko sati nakon početka ruskog napada na Ukrajinu Kina javno objavila da je potpisan ugovor kojim kupuje de facto svu pšenicu i ječam iz Rusije, iz svih regija. Dakle, alternativa robi koju neće prodavati na zapad, prodavat će Kini. Ali naravno, tu Kina profitira jer će Rusija postajati sve više ovisno o Kini što otvara neke sasvim nove probleme i pitanja. Ovo što Zelenski jasno kaže, a što je svakome tko išta zna o povijesti jasno, da sankcije neće djelovati na Rusiju. Neće djelovati. Pa jučer je Štern, koji je iskusan, koji to dobro poznaje na pitanje koliko Rusija može izdržati sankcije, kaže zauvijek. Taj narod je
spreman trpiti i podnositi. Oligarsi ne mogu Putinu ništa. Za vašu informaciju, za razliku od postmodernog stanja u zapadnoj politici, gdje je sfera ekonomije i financija odavno progutala sferu politike. Jer vi u prošlo vrijeme kad vidite jednog Roosevelta ili Churchilla, jasno vam je da ti ljudi vode politiku. Danas kad vidite ove, jasno je da oni nemaju moć u rukama, nego su to financijski i ekonomski krugovi koji daju dinamiku, a politika je samo fasada. U Rusiji s dolaskom Putina se dogodilo suprotno. Ne upravljaju oligarsi Putinom, nego vojna i obavještajna struktura koju drži u šaci upravlja ekonomskim tokovima u Rusiji. I priče o sankcijama su priče za malu djecu, siroti Zelenski to jutros i sam jasno kaže. A koliko će se ozbiljno provoditi te sankcije govori i nevoljkost oko bankarskog sustava SWIFT. Ne žele, jer bi moglo štetno utjecati na dolar. Ovo su neke istine koje treba izreći, izražavajući solidarnost s ruskim narodom i osuđujući ruski napad, sve ovog čega ćemo se složiti i podržati danas ovu deklaraciju. Ljudi, mi već danas moramo pokrenuti raspravu o tome tko nas vodi i na kakav način, jer dolaze tvrda vremena. Rekao kolega Raspudić da će u konačnici nastradati mali ljudi, u konačnici i ta razjedinjena i licemjerna EU. Ali ono što svi zaboravljamo, nije Njemačka granična država NATO saveza EU, nego je to Hrvatska. Ono što svi zaboravljamo, da imamo u susjedstvu ljude koji nisu jasno i rezolutno osudili, kao što to svi mi radimo, napad Rusije na Ukrajinu. Bez obzira kako se igri radi, a radi se o velikoj igri. Ta velika igra je ono što se ja bojim i o čemu bismo mi trebali razmišljati, jer mi prije svega u svu sućut prema Ukrajini trebamo razmišljati o hrvatskim interesima. Da li je hrvatski interes da se nama susjedne države dvoume oko toga na čije su strani? Ili je naš interes da preko svojih saveznika, preko NATO pakta izvršimo pritisak na Bosnu i Hercegovinu, Republiku Srpsku konkretno, dakle dio Bosne i Hercegovine, i na Republiku Srbiju da se što prije integriraju, odnosno izjasne. Ne licemjerno izjasnite se, nego pozivamo vas i priključite se NATO savezu. To je hrvatski interes. Da Hrvatska prestane biti granična država i da kao takva prestane biti dio velike igre, odnosno jedna kockica, vrlo mala kockica na svjetskoj karti ljudi koji se bore za svjetsku prevlast i svjetsku hegemoniju, vrlo jasno opisano u ovoj knjizi. Ako razmišljamo na taj način, onda trebamo zaboraviti priče Dodik će stati uz Rusiju, bit će ovako, bit će onako. Imamo prilike vidjeti ljudi koji su jako glasno bili za Putina, i to je kolega Raspudić govorio, koji su preko noći promijenili mišljenje. Preko noći. Dakle, izaberi, nema više neodlučnih, izaberi stranu. Danas je Aleksandar Vučić pred tim upitom. Ajmo mi pomoć, ne licemjerno. Pomoć sebi i pomoć njemu da izabere pravu stranu, a prava strana je zapadna strana. Ma što god mi mislili o detaljima, ma što god neki čitali o teorijama zavjere, nećemo mi utjecati na svjetsku politiku, ali smo dio saveza koji je najmoderniji, najprogresivniji i koji doista, bez obzira na ekonomske interese i svjetske i ovakve i bankarske i lobističke, kakve god hoćete, ipak je nešto, dakle sa svim nesavršenstvima, ipak nešto što je krajnji, najviši doseg svjetske civilizacije ikada. I zato moja molba ide u tom smjeru ljudima koji vode hrvatsku vanjsku politiku, da porazmisle na taj način, da se ne vode sitnim osjećajima iz nedavne prošlosti, nego da pomognemo Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, pa i Crnoj Gori, da se što prije pridruže zapadnoj strani nama, kako bi sebi olakšali geostratešku poziciju i kako bismo taj pijun koji jesmo, kako bi se sakrili u principu u dubinu problema. Jer ne daj Bože da se dogodi obrnuta situacija, samo zamislite to, da se dogodi obrnuta situacija, da se Rusija i Republika Srpska odrede drukčije, što će se dogoditi onda Hrvatskoj? Ne Njemačkoj, ne Francuskoj, nego što će se dogoditi Hrvatskoj? Hvala vam lijepo.